Dragan Lovren, faz perto. Protiv Tabor Šeržanija u kući, kad smo dobro trenuli. Protiv Cejda, prijateljska. Pa, napravim vježbe i stezanja i možda jelo uvijek do sebi. Stavim od približno oko 3 sata prije utakmice i to je pileti najtisnije. Znači plava, ajde. Šnica. Pa ne znam sada točno gdje bi bio u... Ne znam, kuhar. FIFA. A ne znam sad točno, bilo ih je puno, pa sad ne znam koju bi točno izdvojio. Pozitivna. Pa... Možda to što se volim zafakavat, kad se može. Podigne atmosferu, a negativna. Negativna. Može tvrdoglavost. Pa bit prva. Majci se najte. Ne. Samo naša vuna iz Murske. A dobro, Šimunđa. Povijest. Kao Ibrahimović. Tomi Horvat. Nemanja Vidić. Za Maribor. Pričanje. Tenisa. Adio. Thank you.